Dobrodošli! Idealan dan za bombontončiće, zar ne? Pozdravi od mene, a dan je kao i svaki drugi. Varaš se, curo! Danas idemo u kupovinu namirnica, naoružani vrećicama i lijepim ponašanjem. Dobro, idemo. Čiribu, čiriba! Evo nas u trgovini. Što kupujemo? Meni treba... maslac! Evo ga! Samo da ga ponjušim. Damira, jesi li poludjela? S mjesta prestani zabadati nos u maslac. A kako ću znati je li upaljen? Rok trajanja proizvoda uvijek je označen na ambalaži i to je dovoljno. Zamisli kada bi svi otvarali omote i unutra gurali surle, fuj! A što ću s voćem i povrćem? Moram ga opipati i lagano zmiječiti, jer inače ne mogu znati kakve je kvalitete. I opet isto. Kad bi svi ljudi pipkali i gnječili voće i povrće, to bi uskoro bio odjel kaše i kompota. Pa što ću onda pitati rajčicu? Kako ste, gospođo? Jeste li čvrsti ili već lagano propadate? Ocijenit ćeš stanje okom. A ako se nakon što sam proizvod stavila u košaricu, predomislim i odlučim ga ipak ne kupiti? To je tvoje pravo, ali u tom ćeš slučaju proizvod vratiti tamo odakle si ga uzela. Zašto? Ako sir i salamu odložim na policu s kruhom, netko će imati sve sastojke za sendvič. Nemam više živaca kupovati, s tobom idemo na blagajnu. Zašto me tjeraš? Jer sam u red stala prije tebe. Prema tome, strpljivo čekaj. Dobro. Nemoj se lijepiti, za mene nisi flaster. Kad stojiš u redu, ni ti ne voliš da ti netko dašće u potiljak ili te gura kolicima. Hej, Ema, Što je sad opet? neupadljivo pogledaj onog čovjeka na štakama. Što misliš, da ga propustimo do blagajne preko reda? Sigurno mu je teško stajati. Bravo! Odlično si se sjetila. Svaka čast. Hvala, a dok čekamo u redu, ponovimo što smo danas naučili. Prvo, najgori je prijestup u dućanu, razmotati i njušiti hranu. Drugo, pomno biraj povrće i voće, ali ne pipkaj kako ti se hoće. Treće, proizvod ti ipak nije mio. Vrati ga, ali tamo gdje je bio. Četvrto, red na kasi poštuj, razmak drži. Guraš li se, nećeš biti brži. Peto, spaziš li da slab ili bolan pati, prednost mu u redu, nastoj dati. I to je to. Vidite, uopće nije teško. Samo 5. Zalogajčića, dobrog ponašanja, lako se stvari. A kako stoje stvari? Na 3, 4, Sad. Otklopite svoje lončiće i primite u njih naše bombontončiće. Bok! Pa pa!